Pa dakle, evo mi dolazimo u NADO centar nekih 8-9 mjeseci. Tu sam sa svojom 13-godišnjom kćeri koja ima problema sa skoliozom, ima skoliotičnu kralježnicu. Prije nego smo došli u NADO centar, liječenje smo započeli i u javnim zdravstvenim ustanovama, gdje smo, moram odmah reći, u početku izgubili 4 mjeseca, jer smo čekali mjesec i pol da bi uopće došli na pregled kod ortopeda, pa smo zatim upućeni na izradu ortoze. Ispostavilo se da prva ortoza nije bila dobro napravljena. Ne da je trebalo napraviti korekcije, nego uopće nije bila izrađena onoga tipa kako je liječnik zahtijevao. Pa smo onda išli izraditi drugu ortozu i u međuvremenu sam tražio druge metode liječenja čitajući po internetu i evo, između ostalog, hvala Bogu, naišao sam i na NADO centar. Kao što sam rekao, tu smo već 8-9 mjeseci. Jako smo zadovoljni metodom liječenja, pristupom pacijentu, pristupom nama, roditeljima. Presretni smo, pogotovo moja kćer, zato što ne moramo nositi ortozu, jer ova metoda liječenja ne postavlja nošenje ortoze kao imperativ. Također smo sretni što se kontrole, odnosno nadzora uspjeha terapije, ne obavlja rengenskim snimanjem, nego se obavlja formetrik uređajem koji bi mogli iza nas, kod kojega nema opasnih zračenja. Znamo da je terapija kod skolioze dugotrajna i da moramo biti uporni i strpljivi. Vjerujemo u osoblje NADO centra, imamo realnih razloga za to i nadamo se da će na kraju liječenje završiti uspješno i da ćemo skoliozu ispraviti. Ako ne u potpunosti, a ono bar do te mjere da se ona ne primijeti i da nemamo nikakvu smetnju.